Pripreme za novu turističku sezonu u punom su jeku, a sezona samo što nije započela. Upravo iz razloga kako bi nova sezona bila još uspješnija od prethodne, sve su češće edukacije za turističke djelatnike. Posljednja je održana u Splitu i to za one koji na svojim leđima iznesu velik dio posla u turističkoj sezoni za privatne iznajmljivače. Cilj je bilo uputiti kako se bolje predstaviti klijentima kroz nove medije, te tako ostvariti uspješni kontakt i bolju promociju na tržištu. Mali, dakle, privatni iznajmljivač ne može toliko potrošiti novaca na reklamu kao firma ili obrt. Međutim, opet ne možeš to preskočiti. Jednostavno je sastavni dio djelatnosti i trudimo se zapravo svi ili umrežiti ili individualno, ali je potreba za oglašavanjem i potreba za medijima, za internetom, za bilo kakvim drugim ovim novim medijima. Svaka edukacija zapravo koja se organizira je za pohvalu i evo i ova naravno i potrebna je i poželjna. Imamo na Pazigradu privatnu kuću, imamo stan za iznajmljivanje, jedan luksusni, jedan i tako, dvorište i to, pa da probamo. Ja sam u mirovini, s obzirom da sam radila 30 nešto godina u banci, sad sam odlučila da se malo bavim s time. Znači, odlučili se pratiti nove trendove u turizmu? Da, i malo biti korisna. Zaraditi, da mogu malo putovati preko zime, a i zaraditi nešto, pridonijeti i imati neku svrhu u životu. U predavanju Hospitality služba za korisnike na novim medijima, polaznici su imali priliku naučiti nešto više o novim medijima kao službi za korisnike, povećanju povjerenja kroz razgovor s korisnicima, mogućnostima službe za korisnike na novim medijima u turističkom sektoru, benefitima službe za korisnike na novim medijima za privatne iznajmljivače, metodama i tehnikama Hospitality-a i upravljanju reputacijom na novim medijima. Implementacija Native kampanje drugo je predavanje u kojem je privatnim iznajmljivačima objašnjeno što je Native kampanja i kako se može primijeniti u turističkom sektoru. Sa modernim trendovima u komunikaciji, znači mijenja se komunikacija između znači davatelja usluga u turizmu generalno, pa tako i malih, odnosno iznajmljivača privatnih i velikih hotela do duše. Znači, budući da je riječ o segmentu u kojem možete značajno smanjiti troškove, a doći u dobar kontakt sa vašim gostom, onda mislim da je smisao edukacije da se upravo učimo takvim trendovima, zbog toga ne samo da će oni ostati, nego oni će se dalje i razvijati. Zato je važno biti u korak sa tim trendovima, tako da bi izbjegli velike troškove, a da bi ostvarili što bolji kontakt sa gostima. Privatni iznajmljivači vrlo su bitan kotačić u turističkoj ponudi Splitsko-dalmatinske županije, ali i cijele zemlje, te su stoga edukacije ovakvog tipa uvijek korisne. Imamo u našoj županiji oko 180.000 ležajeva u privatnom smještaju od ukupnih 240.000, dakle 76%, što je stvarno velika brojka. Kvaliteta, dakle, privatnog smještaja se odražava na ukupnu kvalitetu turizma u Splitsko-dalmatinskoj županiji i konkurentnost samog turizma. Tako da povećanje konkurentnosti privatnog smještaja utječemo uvelike na konkurentnost turizma Splitsko-dalmatinske županije. Iz toga provodimo cijeli niz edukacija za poboljšanje konkurentnosti privatnog smještaja, da budu kvalitetniji, da se bolje oglašavaju, da budu uspješniji, bolji i da rade u predsezoni i podsezoni i da se povežu sa ostalima i nosiocima smještaja i agencijama i svi ostalima dionicima turizma. Ova turistička sezona najavljena je kao još bolja od prethodne, što znači da će se ponovno obarati rekordi, a privatni iznajmljivači će, nema sumnje, za to itekako biti dobro pripremljeni. Baš kao ni županijska skupština, tako niti sjednica Splitskog gradskog vijeća nije mogla proći bez pitanja o dodjeli koncesije nad uvalom Bene. Iz pametnog su na tu temu postavili pitanje splitskom dogradonačelniku Ninu Veli. Zašto je glasao za dodjelu koncesije na Benama firmi Nacional u vlasništvu sina predsjednika županijske skupštine Petroslava Sapunara? Zašto zamjenik gradonačelnika nije zaštitio interese građana Splita i založio se za poništenje natječaja? Zašto grad veličine Splita
Splita nije tražio od županije da mu prepusti dodjelu koncesije. Time je propuštena prilika da grad upravlja benama u skladu sa potrebama građana. Moje glasovanje na tom stručnom tijelu, ističem stručnom, ne političkom tijelu, je moglo biti jedino na osnovu činjenica i dokumenata koje smo tamo dobili. Proveden je poseban upravni nadzor ministarstva koji je konstatirao kako je natječaj proveden sukladno svim potrebnim propisima. Isto tako je traženo od natjecatelja neka prihvati dugove, neka njim daje jamstvo za osobnom imovinom kako će te dugove sanirati. Isto tako kako ako dinamika plaćanja u jednom trenutku bude ugrožena, će taj ugovor koncesiji biti prekinut. Sve su to jamstva koja novi koncesionar nije bio nužan dati. HDZ-ovog vijećnika Božu Zadru je zanimalo što je s inicijativom četiri gradonačelnika o infrastrukturnom povezivanju. Što je sa inicijativom četiri gradonačelnika Splita, Solina, Kaštela i Trogira, a vezano za zajednički projekt gradske željeznice koja bi povezala zračnu i trajektnu luku Split? Jedna od naših namjera je bila u ovom mandatnom razdoblju realizirati upravo tu željeznicu i spojiti ta dva ogromna punkta koje je emitirao veliki broj putnika. Već s tim u svezi uputili smo i potrebne dokumente i prema Ministarstvu pomorstva i veza koje se ponudilo za financiranje dijela dokumentacije, a u čemu ćemo, nadam se, vrlo skoro donijeti vrlo konkretne odluke. Pitanje koje je došlo iz redova Mosta ticalo se arbitražne presude u slučaju Spaladium Arene. Što grad Split poduzima da se ta nakaradna arbitražna presuda stavi izvan snage i time spriječi potencijalna pogibelj za gradski proračun koji je prema informacijama iz medija i sa kamatama preko 75 milijuna eura i time udar na gradski proračun i samu kvalitetu života građana grada Splita. Dakle, sami početak pregovora sa onima koji su sa druge strane je od velike važnosti. Ti pregovori su u nekoliko krugova već odmakli i o njima neću izvješćivati budući da je riječ o osjetljivoj materiji. Međutim, paralelno sa tim pregovorima se vode i sudski procesi na više razina koji su jasno zauzeli stav da se štiti interes grada. I sve sudske radnje našeg tima i odvjetničkog tima, ali tima ljudi u Banovini idu ka tome da zaštite grad i da nepovoljni ishod arbitraže bude sveden upravo na onu mjeru koja odgovara interesima grada. Na ovoj sjednici gradskog vijeća splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara gradskim je vijećnicama i vijećnicima predstavio privremeno i konačno rješenje Žnjanskog platoa. Naravno, najviše govora bilo o povećanju temeljnog kapitala i pozajmici firme Spalatum DMC koja će biti odgovorna za privremeno rješenje platoa, odnosno za splitske kućice. Unatoč dosadašnjoj praksi u koja je mogla izravno dodjeljivati te kućice, a znate i sami da su u prethodnom razdoblju su se kućice dodjeljivale uistinu izravno nagodbom, mi i tu inzistiramo. Ne zato što to zakon traži, nego zato što mi na tome inzistiramo na javnom natječaju. I te kućice moraju biti zapravo jamstvo i biti u vlasništvu grada Splita preko svoje tvrtke. Osnovne postavke privremenog rješenja koje će prethoditi konačnom rješenju, a kojeg sam malo prije spomenuo, će i do sada i u buduće će imati ova četiri načela. Omogućivanje osnovnog sadržaja plaže Žnjan temeljem koncesijskih odobrenja do faze izvedbe konačnog rješenja prema odabranome radu iz arhitektonskog natječaja. Drugo načelo je osigurati transparentnost postupka dodjele lokacija ugostiteljskih objekata, upravo kako bismo spriječili ono što se događalo u prethodnom razdoblju. Treće načelo je osigurati poštovanje pravnih okvira dodijeljenih koncesijskih odobrenja. I četvrto važno načelo je ustanoviti i osposobiti gradsko društvo koje će biti spremno preuzeti koncesiju za gospodarsko korištenje pomorskog dobra te izgradnju zajedno sa gradskim institucijama i drugim gradskim društvima na samom Žnjanu prema izabranom rješenju iz arhitektonskog natječaja. I koliko god napadali ovaj projekat po kojemu je prepoznatljiv moj mandat, neću nikome dopustiti da baci iti jednu mrlju. Upravo zbog toga inzistiram na potpunoj transparentnosti funkcioniranja.
Ovom prilikom Opara je kazao da otvara narednih mjesec dana javno savjetovanje o komunalnom redu u gradu, konzervatorskim smjernicama i cijenama korištenja gradskih površina. Naglasio je kako ne želi konzervatorske smjernice u ladicama i da ih se zaobilazi. Volio bi naći bilo kojeg vijećnicu ili vijećnika ili vijećnicu ili bilo kojeg građana Splita koji će kazati da Splitska riva vrijedi manje od Stradune. Iako je Splitska riva isto tako vrijedna, onda smatram i da cijene na rivi trebaju biti iste kao na Stradunu. Je li Bogovićeva u Zagrebu ili Cvjetni trg u Zagrebu manje vrijedna od Splitske pjace? Ili obratno? Ako smatramo da su podjednako vrijedni, onda i cijene trebaju biti iste. Prijedlog kojega donosim puštam na javno savjetovanje sljedećih mjesec dana i pozivam ugostitelje koji tvore splitsku turističku ponudu, ali i građane da se uključe u raspravu i da mi pomognu u donošenju novih cijena. Kazat ću sljedeće. 300 kuna košta metar kvadratni na Stradunu. Do sada je u Splitu koštao 100 kuna. Moj prijedlog je usklađen sa dubrovačkim cijenama. Vama prepuštam to na raspravu. Na dnevnom redu sjednice Splitskog gradskog vijeća našlo se izvješće o radu gradonačelnika za drugu polovicu prošle godine. Predočili su se i rezultati revizije obavljene u vrijeme prethodne vlasti. Odlukom vijećnika krenulo se u izradu strategije grada, izabran je novi savjet mladih. Ipak, najvažnije za grad Split svakako je uređenje Žnjanskog platoa, odnosno izmjena detaljnog plana uređenja Trstenik Radoševac, kako bi se mogao urediti Žnjanski plato prema pobjedničkom radu izabranom na arhitektonskom natječaju. Gradonačelnik Splita Andro Krstulović Opara i ravnatelj Centra za restrukturiranje i prodaju Milan Plečaš potpisali su ugovor o ustupanju potraživanja bez naknade prema kojem se gradu ustupa potraživanje koje CERP ima prema Hajduku i ugovora o prijenosu dionica kojim se, sukladno odluci vlade iz studenog prošle godine, dionice Hajduka u portfelju države prenose u vlasništvo grada. Ugovori su potpisani samo dan nakon što su splitski gradski vijećnici jednoglasno ih podržali. Hrvatski nogometni klub Hajduk postaje potpuno lišen svih mogućih, neću reći opasnosti, ali potpuno jasnih pravila u kojemu je većinski vlasnik Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk upravo i samo grad Split i niko drugi. Krstulović Opara rekao je kako je prva faza ovog posla počela još prošle godine odlukom vlade o prijenosu 9,82% dionica Hajduka u vlasništvo grada Splita. Taj željeni posao je započeo svoju prvu fazu krajem prošle godine kada je Vlada Republike Hrvatske na moj zahtjev prenijela 9,82% dionica iz portfelja države u portfelj grada, o čemu je Gradsko vijeće već pozitivno donijelo odluku, te potom na istoj sjednici donijelo i ovu odluku o prebacivanju potraživanja koje je bilo u portfelju CERP-a na grad Split. Na ovaj način grad Split je postao 66%-tni vlasnik Hajduka. Sad ćemo zapravo postati i ovim aktom i pravni vlasnici kako ovog značajnog udjela od 9,82% koji zapravo tvori jednu vrijednost od 26 milijuna kuna, čime ćemo zapravo vlasnički udjel grada u temeljnom kapitalu povećati na 65,92%. Vlasnički udio grada u temeljnoj strukturi Hajduka do sada je iznosio 56%. Preuzimanjem duga od 2,28 milijuna kuna s kamatama koje su nastale od 2010. do danas u iznosu od 5 milijuna kuna, vlasnički udio grada u klubu još će rasti. Time bi vlasnički udjel zajedno sa mogućom dokapitalizacijom koju bismo učinili zbog daljnjih rješavanja otvorenih pitanja koje smo naslijedili između Hrvatskog nogometnog Hajduka i mi, a koja se vezuje za nenaplaćenu komunalnu naknadu, udio vlasništva Hajduka sa tom dokapitalizacijom bismo naš udio podigli na 67,37%. No, to je nešto o čemu ćemo tek u narednom razdoblju govoriti. Potpisivanje ugovora nazočio i predsjednik Hajduka Ivan Kos. Za njega je ovo, kaže, potvrda odlične suradnje između grada i kluba. I kako smo i na početku našeg mandata rekli da ćemo sve potencijalne bivše probleme, volimo reći kosture iz ormara, izvaditi, otkloniti i riješiti, upravo ovo je jedan pravi put kojim idemo. Hvala Vladi Republike Hrvatske, hvala gradonačelniku i nastavljamo i veselimo se i dalje suradnji upravo da
riješimo probleme, a danas je Hajduk u situaciji gdje nema više problema i nema više tih, nazovimo, kostura iz ormara koji bi mogli ugroziti poslovanje. Odluku o prijenosu dionica Vlada Republike Hrvatske donijela je 23. studenog prošle godine. Radi se o vrijednosti od 26 milijuna i 345 tisuća kuna. Za Supetranima je rekordna turistička 2017. godina najuspješnija od osamostaljenja države. U njoj su naime ostvarili više od 84 tisuće dolazaka i preko 600 tisuća turističkih noćenja. Nova sezona u Supetru je započela već danas, prvog dana proljeća, i to biserom mora, natjecanjem na koje iz 20 zemalja svijeta u taj mali brački grad pristiglo više od 300 sudionika. Već 9 godina s biserom mora rastu i turističke brojke u Supetru. Biser mora i u onom organizaciju dijelu nama znači puno. Naime, nakon jednog zimskog sna svake nas godine primora da se probudimo, da se angažira cijela destinacija i jednostavno je lipo da smo na kulinarskoj karti svijeta. Ipak je ovo najveći kulinarski festival u Hrvatskoj. Mi smo uvijek ponosni domaćini, uvijek se trudimo da to bude kako treba. Naravno da nam je drago da je Biser mora ostao u Supetru i da će se u budućnosti organizirati tu. Za nas to znači početak turističke sezone. Mene ta manifestacija je jedna od najdražih upravo radi tog razloga što označava početak turističke sezone. Drago mi da svake godine na Bisere mora dolaze i kuhari, i učenici, i vrhunski majstori iz čitavog svijeta. Ove godine u organizaciju Bisera mora, ali u raniji početak turističke sezone, uključila se i zračna luka Brač, iza koje je burnih nekoliko godina na rubu propasti. Gastronomija je sigurno integralni dio turističke ponude i često puta argument kojim se podiže kvaliteta destinacije. Ali definicija samog turizma je da je turizam prijevoz i boravak. I integralni dio svakog turizma je prijevoz. Obzirom da je aerodrom Brač dugi niz godina stagnirao i gotovo da je bio ugašen, drago mi je da su naši napori u zadnjih 2-3 godine prepoznati. Pred Supetranima je puno posla. Nakon Bisera mora do duboko u jesen morat će skrbiti o svojim turistima i razini usluge koje im pružaju. Iako su najave dobre, direktor turističke zajednice oprezan. Pa najave su odlične. Svake godine evo govorimo o rekordnim rezultatima, a u ovom dijelu predsezone uvijek smo oprezni sa najavama. Turizam je izuzetno osjetljiva djelatnost i ukoliko sve bude sa sigurnosnog aspekta u redu i na tom polju bude sve kako treba, mislim da ćemo sigurno imati nekakav rast od 3-5%, ali kažem, čeka nas duga sezona pred nama, vidit ćemo se i krajem sezone pa ćemo onda i analizirati sve učinjeno. Brojne su aktivnosti koje ove godine predvidjela turistička zajednica, među ostalim priredit će 6 različitih festivala koji njeguju otočki folklor i otočku klapsku pjesmu. Malo smo više broj događanja ove godine pribacili u predsezonu i u organizacijska i zbog samoga vremena, ipak dan traje duže u predsezoni. Čeka nas izuzetno bogat program do otvaranja samog Supetarskog lita koji će biti 23. lipnja. Nakon toga slijedi fijera Svetoga Petra i Pavla, a poslije toga cijeli program Supetarskog lita koji će završiti tamo negdje 15. rujna velikim međunarodnim bračkim karnevalom u Supetru. Kao svojevrsno priznanje za dugogodišnji predani rad i izvrsne rezultate, Supetrani su počašćeni domaćinstvom 4. kongresu ruralnog turizma od 9. do 12. svibnja. Primjena novih tehnologija u poljoprivredi naziv je seminara koji je pod organizacijom Veleposlanstva države Izrael u Hrvatskoj i Splitsko-dalmatinske županije upriličen u Županijskoj komori Split. Cilj seminara je upoznavanje domaćih gospodarstvenika s visoko razvijenim i inovativnim agrotehnologijama koje se primjenjuju u državi Izrael, velikom proizvođaču poljoprivrednih proizvoda sa svega 20% obradive površine koja se većinom navodnjava. Dakle, tu smo da govorimo o navodnjavanjima, govorimo o vodi. Dakle, voda je postala uistinu globalno pitanje. Evo, danas slavimo Međunarodni dan vode. Voda je praktički sve za Izrael, zbog toga što Izrael nema dovoljno vode, a evo sad to postaje problem ne samo Izraela, ne samo nekih drugih zemalja, već postaje i globalni svjetski problem. Izrael, evo sad imamo 70 godina od osnutka, službenog osnutka države Izrael, se od samog početka bori sa problemom vode, zato što nema dovoljnu količinu vode i uistinu morao je stalno iznalaziti inovativne načine kako bi je što bolje koristio i na što kvalitetniji način. Zato sad imamo
imamo taj problem koji je zbog globalnog zatopljenja postao još veći, sve prisutniji. Možemo kazati da se čitava planeta na neki način isušuje i nemamo više dovoljne količine. Kako bi Izrael mogao biti uspješan u vodi, korištenju vode, morao se naravno koristiti navodnjavanjem, jer je većina, dakle, zemljišta i površine Izraela skoro pa pustinska ili suha i nema dovoljno vlage. Zbog toga su trebali razviti vrlo inovativne, dakle, i istraživačke i razvojne metode, vrlo inovativne razvojne tehnologije, ne samo za, dakle, kvalitetan način navodnjavanja, već tehnike navodnjavanja, kompletne sustave i adekvatno upravljanje tim sustavima. And after that development of technologies. Izrael kao vanjsko-trgovinski partner naše županije tek je na 12. mjestu, ali je značajno što puno više izvozimo nego uvozimo i tu vidimo prostora za napredak. Izravnih investicija nema, dolasci turista nisu tako značajni, ali su u porastu i sve to vidimo kao mogućnost za buduću suradnju. Ono što mi kao županija imamo kao potencijal neiskorišten, proizvodnju hrane, bit će zanimljivo čuti kako jedna zemlja sa ograničenim resursima, primjenom agrotehnoloških rješenja, gotovo u potpunosti zadovoljava svoje potrebe. Nama zadovoljiti potrebe vlastitog stanovništva i turizma bio bi idealan rezultat. Na oko 310 tisuća hektara Izrael proizvodi većinu svoje hrane, a uvozi žito, uljane sjemenke, meso, kavu, kakao i šećer. Taj je uvoz obilno pokriven izvozom. Proizvodnja na farmama uglavnom se sastoji od mliječnih proizvoda i uzgoja peradi. Dodatno, veliki izbor cvijeća, voća i povrća uzgaja se lokalno, posebno u toplim područjima koje poljoprivrednicima omogućuju prednost u odnosu na europska tržišta. Seminar o izraelskim iskustvima u primjeni novih tehnologija u poljoprivredi obuhvatio predavanja iz područja navodnjavanja, staklenika, uzgoja maslina, mljekarstva i zaštite bilja. I Hrvatska ima velike količine vode, ali nažalost, moram to kazati, vi ne koristite tu vodu na pravi način i efikasno. U svakom slučaju mi smo tu da evo na današnjem seminaru pokažem vam neka od naših rješenja i da malo o tome govorimo. Ne smijem zaboraviti reći što mi jedan od dužnosnika prilikom mog posjeta Izraelu rekao otprilike ovako. Vi Hrvati imate bogom dani prostor što se tiče voda. Pa ste se vjerojatno malo zbog toga i uljuljali. A mi smo bili prisiljeni kroz povijest boriti se za egzistenciju i za kap vode i zbog toga je naša tehnologija toliko otišla dalje jer nas jednostavno život na ovim prostorima tome prisilio. Zbog toga te riječi uvijek imam na pameti što mi je dužnosnik u Izraelu rekao na toj konferenciji o svjetskoj vodama i to u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji ćemo morati pokrenuti. U zahvalu Bogu što imamo takvu prirode, moramo i nešto od sebe dati da to na neki način iskoristimo u vrlo kvalitetne svrhe, a dragi prijatelji, Izraela će nam biti pri pomoći i u stručnom smislu i u kadrovskom smislu, svemu onome što nam bude trebalo, jer naš odnos je uistinu do te razine i došao. Razmjena iskustava s Izraelom svakako će dobro doći dalmatinskim poljoprivrednicima kako bi unaprijedili svoju proizvodnju, ali Splitsko-dalmatinskoj županiji kao jasan pokazatelj u kojem se smjeru ova vrlo važna grana gospodarstva treba razvijati. Najveća izraelska tvrtka za navodnjavanje i izumitelj sustava navodnjavanja Kap po Kap donirala je srednjoj školi Braće Radić 5 sustava navodnjavanja želeći demonstrirati kako se poljoprivreda u Hrvatskoj može unaprijediti. Svi trebaju ovaj sustav, pa i Hrvatska. Vi imate velikog potencijala, imate prirodu o kojoj mi možemo samo sanjati, ali ju niste dovoljno iskoristili. Vjerujem da će ova donacija pomoći da vidite kako funkcionira najnovija tehnologija navodnjavanja. Nadam se da će ga učenici koristiti u svrhu edukacije i kad odrastu da će nastaviti raditi na razvijanju sustava navodnjavanja. Navodnjavanje je vrlo važno, iako smo mi prethodno imali jedan sustav navodnjavanja, ali nedostatan i nedovoljno funkcionalan. Ovo moderni sustav će nam puno pomoći olakšati proizvodnju u našem stakleniku. Upravo na prostoru koji je navodnjen, posađeni su agrumi i naravno da i urod će ovisiti o sustavu navodnjavanja, o kvaliteti tog navodnjavanja. Ovaj sustav osobito je važan zbog budućih izazova s kojima će se svijet suočavati glede klimatskih promjena i manjka vode. Možemo reći da je ovaj sustav što se tiče samog sistema koji kapa čak 50% jeftiniji
a moramo uzeti da on je višegodišnji, znači ne može trajati preko 10 godina. Znači sve što se radi treba biti višegodišnje i izdržljivo. Kolika je vrijednost ovog sustava? Pa vrijednost sustava je s instalacijom negdje oko 3000 eura. Ovo je izraelski proizvod, ali je uz našu ekološku tehnologiju postavljen, naglasio je Žanko. Prema ovome prostoru postavlja se adekvatan sustav. Znači vrlo je važno da je on jeftin, da je on izdržljiv. Znači nije sad da druge kompanije ne nude kap na kap, međutim ovdje se nudi jedno, što bi rekli, krojačko rješenje za ovakvu situaciju. Jedan od ključnih segmenata izraelske tehnologije su voda i navodnjavanje. Izraelska inovativna industrija navodnjavanja stekla je svjetsku reputaciju, pa više od 80% proizvoda izvozi. Splitsko-dalmatinska županija u planu ima projekt navodnjavanja Imotsko-bekinskog polja, a u tome će im pomoći upravo Izrael. Iznad svega što nam je još važnije, još bitnije, to je iskustvo, to je znanje, to je stalna suradnja gotovo na dnevnoj bazi dok ovaj projekt ne kandidiramo u Europskoj uniji sa stručnjacima i sa suradnicima, već sada možemo nazvati prijateljima i suradnicima iz Izraela. A kada je u pitanju bavljenje poljoprivredom, sve manje učenika odlučuje se za ovo zanimanje i to je problem ne samo Hrvatske, već cijelog svijeta. Naime, u Izraelu samo 2% ljudi se bavi poljoprivredom, a što je razlog tome, otkrila nam je izraelska veleposlanica. Razlog tomu je vrlo razvijena tehnologija, jer kada imate takvu tehnologiju, ne trebate puno ljudi da obavljaju ručne poslove. Sustav navodnjavanja samo je jedan djelić plodonosne suradnje koju je Splitsko-dalmatinska županija ostvarila s Izraelom, a u prvom planu je razmjena znanja i vještina koje posjeduje Izrael.